Pošto u zadnje vrijeme u raznim medijima imamo natpise o dešavanjima unutar policijske uprave, odnosno ministarstva unutarnjih poslova županije Zapadno Hercegovačke, pa volio bi ovdje da nam ministar u kratkom usmenom odgovoru, a ja ću pismeno, pa sam ovdje razmišljao da gospođa Lović, zastupnica Lović, ovdje u ovoj inicijativi, a možda evo ja iznesem par stvari da kažem o čemu se radi, pa da nam možda ministar pojasni, pa moguće da ova tema zaslužuje jednu podrobnu informaciju ovdje na skupštini od strane ministra ili čak i nekakvu sjednicu, posebnu ili tematsku sjednicu na stanje u Ministarstvu unutarnjih poslova županije Zapadne Hercegovačke ili policijske uprave. Ne znam je li ministru poznato, možda i nije, i ne znam ako mu je sve ovo poznato što je ministar kao čelni čovjek ministarstva i član već duže godina Vlade preuzeo kao gromobran na sebe sve te elektricitete koji su se na neki način sveli na Ministarstvo unutarnjih poslova i na policijsku upravu i na neki način uzdrmao kredibilitet svoje pozicije kao ministra i policijskih službenika. Ako smo 2015. godine, kažem ako imamo o tome spoznaja, imali znači, činovanje unutar ministarstva, da ja neću se baš najbolje izraziti, promicanje određenih ljudi sa određenim činama u više činove tipa samostalnog inspektora ili višeg inspektora. I ako je u vrijeme te 9. mjeseca 2015. se razbolio i umro predsjednik, mislim, komisije, je li i poslije je podignuta optužnica, odnosno tužba, je li, na ta imenovanja, na ta činovanja, gdje je općinski sud i županijski sud poništio, znači pravomoćna sudska presuda iz 2017. godine, gdje je poništena odluka o promicanju određenih ljudi u više činove. Ne znam šta se potom poduzeo, ali me zabrinjava jedna stvar koju ste vi znali, ministre, a ništa se nije poduzeo, a utvrđeno je u sudskoj presudi, što je utvrdio i vještak, sudski vještak, grafolog je utvrdio da je neko lažirao potpis ili potpisao već umrlog pokojnog čovjeka Vjekoslava Šimunovića, pokojnog duši, što je našao što ga spominjemo sad ovdje s ove govornice, da eventualna unutarnja kontrola da nije poduzete određene aktivnosti osobi, ako je već to na sudu utvrđeno, da je znači lažiran potpis, znači da nije neko snosio odgovornost, pa mislim da je to zakazana odgovornost ministar pravosuđa, tu ima dosta pravnika, ja koji nisam te struke, mislim da je to zakazano gonjenje, da ne kaže suspenziju, ako je to već neko napravio, ali ja govorim temeljem pravomoćne sudske presude i nalaza grafologa vještačke struke koji je to izvještačio da je taj potpis na zapisnicima krivotvoren. Ako se to dešava u MUP-u i ako je to vezano za načelnike policijskih uprava, policijskih postaja, šefove tim službe i ostalo, onda zato kažem možda zaslužuje i jednu raspravu skupštinsku na tu temu ili jednu podrobnu informaciju od vas, ministre, na ovu temu. Ovo, kažem, osim što sam čuo po portalima, ali činjenica je da je u zadnjih 15 dana komesar ukinuo činove načelnicima policijskih uprava kojima su tada to dodijeljeni. Znači nešto očito tu ne štima. Pa vas evo pitam ovdje kao prvog čovjeka koji ste ovdje nepotrebno izloženi jeli, kritikama, jeli, koliko su vaša saznanja, kolike su vaše mogućnosti, ali evo i predsjednik Vlade, jer na neki način ako u javnosti vlada mišlji da se to dešava u policiji, u policijskim upravama. Vidim danas ovdje u programu rada Vlade, kako ste naveli fino da će borba unutra i protiv korupcije i rušenje
narušavaju kredibilitet policijskog službenika, policajca i tako dalje, da će to sankcionirati, a očito se nama pred očima dešavaju, ili su nam se dešavale stvari, a mi nismo, čini mi se, dovoljno poduzeli aktivnosti na tu temu. Evo, ja sam išto usmjeno govoriti, ali evo, predsjedniče, na neki način mislim da bi bila ovo neki način i jedna točka dnevnog reda, jedna potpuna informacija od strane ministra za sjednicu skupštine. Hvala vam, evo, ministar Boris Jarac. Uvaženi zastupnik Jurišić je izašao i ovdje iznio niz nekih konsultacija. Ja nisam ni razumio dobro pitanje, pa bih molio gospodine predsjedniče da uvaženi zastupnik Jurišić precizira točno pitanje, mi ćemo odgovoriti pismeno i usmeno. Ministar je na raspolaganju svim zastupnicima u skupštini. Ja ću vam samo reći kratko, a vi, pošto ste bili predsjednik vlade, da znate da zakon o ministarstvu unutarnjih poslova, zakon o policijskim službenicima je jasno propisane nadležnosti ministra, komesara. Zašto nisam razumio pitanje, odnosno spominjali policijske uprave. Ministarstvo je usmjereno na sljedeći način. Ima uprava policije koju rukovodi komesar. U upravi policije su 4 policijske uprave. Znači, općine Posušje, općine Grude, gradu Ljubuški i gradu Široki Brijeg. Što se tiče ove presude, znači, vi slobodno predsjednicima u svom pitanju navedite pismeno, mi ćemo vam odgovoriti. Presuda se odnosi, znači, ne bi ja tako dao kvalifikacije, kao što vi rekli da je nalaz vještaka ovo ono utvrdio, i odnosi se na komesara policije, odnosno na upravu policije. Ja sam se godinjena naložen na komesara da ponovim ponovu proceduru promicanja. A što se tiče odgovornosti gospodinu Jurišiću, ja vas samo mogu informirati da je u tom slučaju, znači na vrijeme upoznato tužiteljstvo županije Zapadne Hercegovačke, svi učesnici u tom procesu i tužiteljstvo vodi taj postupak. Ja ne mogu ni tužiti, ni podrazno mogu tužiti, ali ne mogu suditi, znači na tužiteljstvo. I vjerujte da nemamo razloga ništa ni da krijemo, a što se tiče stanja sigurnosti županije Zapadne Hercegovačke, ovo nije nimalo narušilo stanje sigurnosti u našoj županiji. Druga stvar, ja mislim da svi moramo biti zakon isti, svi moramo pred institucijama biti isti, da ima pokaziva, znači da je policija je isto živa materija, da ljudi tu rade, da mogu pogriješiti, ali najbitnije da moramo svi biti pred zakon institucijama. Ja ću, gospodine predsjedniče, dodatno govoriti. Zahvaljujem ministru Borasu, evo vidimo dalje. Pa evo, dajte, može. Replika može. Hvala, ja sam evo pozorno slušao šta je ministar, ja sam zadovoljan ministar, što ste vi rekli. Od prilike znam koji su nadležnosti ministarstva, ali vjerujte da se komesar bilo koji ne spominje nikad. Zato sam rekao ovdje, što ste vi, ministre, kao gromobrat preuzeli sve te pustice i administrete na sebe, zato ste mi. Znači ja nisam neko nešto od nalaz, ja ću postaviti. Ja imam ovdje presudu. Dirao se to što piše, da je to znači terminar. Ja sam, znači ovdje moje, glavno moje pitanje, ovdje sam mislim. Ako je utvrdio neko da je neko promaknut temeljem lažiranog ili falsificiranog potpisa, da li je u ministarstvu pokrenuta ikakva procedura? Ne znam, tamo postoje i policijski odbor i postoje ta razna tijela, jer malo sam se makao zadnje vrijeme, pa sam tipo zaboravio ono što sam vas spomenuo, jer znam da policijski upravi to znam, ali kažem, da li je pokrenuta procedura ili kazano da taj neko snosi sankcije što je propisao neko kako to nije propisao?
Evo to je, i temeljem tih laži, neko je ovako našao dužnosti, sad da ne kažemo, ti ljudi su sudjelovali u raznorazne komisije, upisivali raznorazne dokumente i ostalo kao takvi. Jesu li to osim za ono da sam spomenuo neku banalnu propust, nije rešao, je propust neko da nije u zapisnik nešto stavio, a ovo ovdje u policiji mislim da je moguće da nešto neka velika šteta policijskoj upravi, ministarstvo unutarnjih poslova i vlada županije Zapadne Hercegovačke, kada na načelo ministarstva nisu ove moje neke priče upućene prema vama, na predsjedniku vlade, ali mislim da možete napraviti stvar da se tu stvarno sve, znači vašim utjecajem onoliko koliko u okvirima zakonske mogućnosti da napravite normalan stvar. Nije mi poznato to da je oko toga stvarno poznato tužiteljstvo. Nije mi to poznato, sad ste to rekli. Ja ću i precizirati pismeno pitanje, pa vi ćete mi vjerovatno uputiti na možda komisara policije. Jer ako je komisar prije 15 dana, mislim da je poništio, to znači ne poništio, da pokinu te činove, onda nam nešto govori na to. Nije problem u ponovu napisati, to se mogu nabraviti i 2015. i 2016. ili nakon ove presude 2017. To nam ukidaju se činovi i novi natječaj, ako se mora dva mjeseca sve završilo. Ali kažem, povijen je glavni problem koje se važno napisati. Evo, ponovno, zahvaljujem također u vlasti u Zasmi Kujušiću, u ministar Borespona. Upoznato, znači to je nije ovoj nadležnosti što se toga tiče.